Kakav je to sudar vaterpolskih titana nekad bio? Zagrebačka Mladost i Partizan. Kada se zbroje euro naslovi, čak 14 u vitrinama. Tako je nekada bilo i tražila se naravno karta više. Danas je realnost nešto drugačija. Ipak nama, moramo priznati, konačno teško shvatljiva. Zašto? Bez obzira što su oba dva nekadašnja giganta praktički do jučer bili pod znakom opasnosti od stečaja, Partizan još uvijek istina bog, i bez obzira što su oba sastava pomlađena, nemaju neke vrsne zvijezde, ali hrvatski vaterpolo je sam svjetski vrh. Stoga već polako i nama idu na živce pomodni navijači, takozvani hit gosti borilišta. A i ovoga puta, vjerujte, igrao se u dvoboju Mladosti Partizana sjajan vaterpolo. Žabci su bili uvjerljivi, dobili su utakmicu u regionalnoj ligi 14-8. Pa mislim da smo odigrali vrlo dobru utakmicu. Mislim da smo i slomili na ritam jer smo u trećoj, četvrtoj četvrtini imali dužu klupu, širinu i dubinu na toj klupi smo iskoristili da i mi pojačamo taj ritam i na kraju rezultat ovaj koji je mogao je biti na neki način još i uvjerljiviji da smo iskoristili neke prilike. Na tribinama smo sreli izbornika vaterpolske reprezentacije. Ništa Ivica Tucak ne prepušta slučaju. Da, evo, nažalost je i Mladost i Partizan su u ovom trenutku daleko od onih vremena, ali dobro, uvijek je to nekakav susret koji je ostao upisan. Izaziva nekakvu pozornost, barem nas koji smo u vaterpolo sportu. Riječ dvije o reprezentaciji. Ja sam objavio popis igrača za utakmicu svjetske lige protiv Rusije 13.2. I odmah po završetku te utakmice povratak u Hrvatsku, okupljanje i 15. do 18.2. Europa kup. Ovo natjecanje koje je pokrenuto ove godine. Izuzetno teška skupina, Grčka, Srbija, Nizozemska, Malta, domaćini smo u Splitu. To će biti evo prvi put da ćemo se okupiti u kompletnom sastavu nakon svjetskog prvenstva. Biće pozvani naime i ovi igrači koje sam odmarao do sada, mislim na Jokovića, Bušlju, ozlijeđeni Šetka. Dalje naravno nema kapetana Sandra Sukna, ali evo što je tu je, sa ekipom koju imamo ćemo pokušati izvući maksimum u tom trenutku. Kad smo spomenuli Sandra Sukna, kako je? Ha, ima konkretna informacija da još uvijek on nije spreman za igru. Nakon povratka iz Amerike on provodi jednu određenu terapiju. Svi smo duboko uvjereni da će se on vratiti, ako ne za mjesec, dva, tri, ne znam, nije ni bitno u ovom trenutku zaista. Bitno je da on bude zdrav, da se vrati igranju vaterpola. Cijeli ciklus sljedećih 3-4 mjeseca bit će podređen Europskom prvenstvu u Barceloni. Bez obzira na ovu novu situaciju, mi i u Barcelonu na Europsko prvenstvo idemo sa željom da osvojimo medalju, ako je moguće, ako Bog da ono najsjajniju. I ovi rezultati koje smo sad napravili u svjetskoj ligi protiv Rusije i Njemačke nam daju za pravo da vjerujemo da smo na dobrom putu.